Tradicionalna pučka fešta na Klisu pandemiji unatoč ni ove godine nije izostala. Dan općina, ali i proslava tamošnjeg nebeskog zaštitnika blagdana Svetog Roka, nakon svečanog misnog slavlja tijekom dana nastavila se u znaku zabave, pa su tako Klišani i njihovi gosti uživali u koncertu Zlatka Pejakovića i Matka Jelavića. Fešta je bila kao i svaka druga fešta, dobra, odlična, sve divno i krasno, bilo je veselo, ludovalo se, pilo se, jelo se, janjetine na svakom koraku. Uz Zlatka Pejakovića, jedinu feštu za koju ja znam da je na Jadranu uopće bila. To nismo čuli za drugu, osim onih manjih druženja što ne možemo nazvati feštama. A ja sam otpiva svoj repertoar mojih poznatih pjesama, kao što svi te pjesme znaju, svi ih pjevaju inače, nije samo na mom koncertu. Tako da eto, to je dobro podsjećanje publici da nas korona još nije uzela. Publika okupljena u velikom broju na glavnom trgu na Klisu pokazala je da su građani željni zabave, no ipak feštalo se uz pridržavanje epidemioloških mjera. Sve što imate nekada, a onda vam to neko dođe i uzme, onda vam to fali. Tako isto i eto, koncerti, eto, neki, ne znam, nogometni susreti, to nama sve fali, jer mi smo na to navikli. Ali morat ćemo se izgleda u budućnosti naviknuti i na takve stvari. Svira svitu kupni puško, rodilo se muško. Opa! Mi se ne bojimo ni korone, mi plešemo i uživamo u našemu mistu, u našemu danu općine. I tako i treba, nemojmo se bojati korone. Korona neće u Klis! Je Sveti Roko! Super, najbolje! Great, great, great stuff! Yes, very good, very good! Very good, yeah! Sviđa mi se, super! Fešta Svetog Roka uvijek lijepo upriličena. Je, uvijek dođemo, svake godine. Predivno, prošle godine je bilo više ljudi, ali ovdje svako godine, vrhunsko. A ova godina je malo skudnija, a nije bilo baš ni neke najave. Nije bilo neke najave, ali recimo lani i ostalih godina je ovdje bilo po par tisuća ljudi. Večeras je dosta manje, ali okej, ono, zabava je zabava. Volio sam ja, ekstra, sve super. Ne bojimo se korone, što je najvažnije. Iako se koncerti poput ovoga mogu izbrojati na prstima jedne ruke, izvođači ističu kako su zadovoljni angažmanom ovog ljeta. Sa jednom ovakvom feštom ja sam rekorder, ja i Zlatko smo rekorderi ovog ljeta, sa jednom feštom. Znači vi ste zadovoljni? Pa, koliko se može biti zadovoljan, poštujemo ovu situaciju, takva je, nije samo kod nas, u cijelom svijetu je. U sve zemlje koje sam do sad putovao po svijetu, sve imaju goru situaciju nego mi. Dakle, pokrijemo se ušima i radimo kako možemo. Nedostaje onima koji nisu kreativni. Onima koji su kreativni, njima samo nedostaje koncert. A ja koncert nadoknađujem sa tim što, eto, sjedim sa svojom suprugom u kući i komponiram, i ja mislim da smo jedno 20 pjesama napravili dobrih, a sad vidit ćemo kad to stavimo na papir. Ono na čemu je Zlatko predano radio ubrzo će biti dostupno i svim fanovima. A planovi za budućnost su ti da završim taj konačno pleter hrvatskih narodnih pjesama. I ja mislim da ću to ove godine uspjeti, da izdam taj CD koji će izaći tamo krajem godine. Kažu, nije dobro izdavati pred Božić. E, ba ja baš hoću za Božić. Pa da vidim kako je jedan put kad za Božić ti izađe jedan dobar CD. A drugi te voli, neću, svoje oči vole, ne više neću. Fešta Svetog Roka pravi je primjer kako se dobra zabava može organizirati i prema epidemiološkim mjerama. Fešta Svetog Roka pravi je primjer kako se dobra zabava može organizirati i prema epidemiološkim mjerama.
Točno prije 5 dana Nacionalni stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je najnoviju mjeru kojom se želi spriječiti širenje zaraze u Hrvatskoj. Tako noćni klubovi, barovi i kafići smiju raditi do ponoći. Navedena nužna mjera započela se primjenjivati od 14. kolovoza i biti će u primjeni 10 dana kada će se, ovisno o epidemiološkoj situaciji, odlučiti o potrebi uvođenja dodatnih mjera. Ugostiteljima je nova mjera došla kao još jedan od udaraca u nizu u ionako lošoj turističkoj sezoni. Dodatno su opteretile poduzetnike koji pretežno rade za pretpostavku sa mlađom populacijom. Mislim da su radi toga i uvedene jer se pojavio novi broj zaraženih među mladim ljudima. Nažalost, mislim da su nekako selektivno nepraktično napravljene, da ih je trebalo provesti ili ciljano na objekte koji uistinu okupljaju veći broj ljudi gdje se ne pridržava nitko epidemioloških mjera, ili je trebalo na sve površine i objekte koji mogu puno više ljudi, pa evo primjerice i plaže, okupiti, pa da se onda provode na svim mjestima, jer je jednostavno sad ispašta cijela jedna skupina objekata samo iz razloga što imaju određenu kategorizaciju, bez obzira jesu li se pridržavali mjera ili nisu, je li imaju toliki broj ljudi na jednom mjestu ili nemaju. A naravno da će dodatno opteretiti proračun objekata, pogotovo onih koji možda iza ponoći i uz pridržavanje mjera imaju još neku svoju klijentelu. Sezona se za ugostitelje pokazala izrazito loša. Predsezone nije ni bilo, što se sezone tiče, već nakon posljednjeg vikenda i naputaka određenih država u okruženju, svjedoci smo da sve više turista odlazi kućama. Najave za jesen nisu ni malo optimistične, a nitko sa sigurnošću ne može reći što nas čeka. Pa hoće li baš biti lockdown koji smo doživjeli na proljeće? Ja se osobno nadam da neće, jer mislim da ako već problem postoji, moramo se naučiti s njim živjeti i nastaviti raditi uz njega. Ne možemo se zatvoriti u kuću i čekati da on prođe, nego ako će trebati se možda više pridržavati pravila, nositi maskice i to nisam baš taj struke, ja osobno bih to prihvatila, morat ćemo se prilagoditi nekim pravilima, ali samo poanta je da se pronađe način na koji se može normalno nastaviti raditi i živjeti bez obzira na pandemiju i na virus, jer ne može svijet stati radi toga. Neke mjere vlade donijete za spas gospodarstva dobro su došle, ali su i pokazale da se stvari moraju rješavati na nacionalnoj razini kao dugotrajna rješenja, a ne probleme prepuštati samo lokalnoj zajednici. Što se odgode kao takve tiče, to ima efekta jedino po pitanju kredita, moratorija, da se pričeka neko bolje vrijeme kad će biti normalnija sezona i kad će prihodi dozvoliti da se to može redovno isplaćivati. Od ostalih troškova u principu bi trebao biti neki reciprocitet koliko je prije bilo kad se radilo normalno i koliko sad tih prihoda nema, da se recipročno i umanje troškovi i otpišu i smanji cijena nameta, poreza, najmova i svega. To nažalost nije slučaj i to je ono što i dovodi većine poduzetnika do problema, jer jednostavno troškovi su ostali isti koji su bili, a prihodi nisu takvi. Znači jedino bi nas to moglo donekle spasiti, da se recipročno umanje troškovi kao što su se umanjili i prihodi. Jeste razgovarali sa nekim u gradu Splita upravo oko ove problematike? Jesmo, uspjeli smo doći do toga da se prostori u vlasništvu grada Splita recipročno padu prometa manje plaćaju. Još uvijek čekamo da se ta ista stvar napravi za javne površine. Što se tiče poreza, to je na nacionalnom nivou, to i dan danas pokušavamo izboriti da bude niži PDV na dugoročnom planu kako bi oporavak od cijele ove situacije bio puno lakši i da u stvari budu permanentno održivi porezi za poduzetnike, tako da se cjelokupna ekonomija može vratiti na svoje noge i da na kraju krajeva postane malo bolja poduzetnička klima u Republici Hrvatskoj, i nadam se da će Vlada Republike Hrvatske imati sluha za to na jesen. Što nas na jesen očekuje, niko ne zna, a svako ima svoje stavove. Ono što je sigurno je da se struktura gosti ove godine promijenila, te da gosti koji borave na obali ne troše kao prijašnjih godina. Jesu optimistični, neki tvrde da će biti iduće ljeto bolje, da će se sve uspjeti vratiti, neki su procjena da se neće još idućih 2 do 3 sezone, da neće nam biti brojke kao 19, 18, 17, ja sam isto u toj skupini, jer treba će malo više vremena da se ovo sve vrati u normalu, tako da ćemo morati mijenjati neke navike što se tiče i troškova i ponude i načina poslovanja općenito. Treba će se prilagoditi malo ovim kriznim vremenima za opet raditi na staru putanju.
Još vas moram pitati za kraj, kažu u turističkim zajednicama se struktura gostiju promijenila ovdje u Hrvatskoj, posebice u Dalmaciji. Je li to znači da smo dobili goste koji su manji potrošači? Definitivno su manji potrošači. Ove godine ima jako puno gostiju koji šetaju, razgledavaju, nema tu nikakve potrošnje. Gledaju jako puno cijene i nije kao prije. To je vjerojatno jedan psihološki efekt na sve građane svih zemalja. Pripremaju se za neku zimu koja će biti malo teža i malo su oprezniji na džep. To je razumljivo. Zbog pogoršanja situacije s koronavirusom slične mjere donijele su se i u drugim turističkim državama. Tako je Španjolska zatvorila noćne klubove, ali i barove kojima je dozvoljeno raditi cijelu noć, a radno vrijeme barova i restorana do ponoći ograničila je i grčka vlada. Veliki požar koji je prije 3 godine došao do samog Splita bio je dobra škola za hrvatske vatrogasce i unatoč tome što je iza sebe ostavio velike štete, ukazao je na mane cjelokupnog sustava koje se sustavno rješavaju. Nabavka novih vozila i opreme za sva vatrogasna, ali i dobrovoljna vatrogasna društva u Dalmaciji dobra su strana cijele te katastrofalne nesreće. Sezona je dobra, znači nije sezona loša, gledajući ukupno statistički, baš nije loša. Požara ima više, ali to su sve manje intervencije, vatrogasci ih uspiju riješiti, ono hektar, dva, tri, tako da nije to ništa alarmantno. Da je tome tako svjedoče i brojke, jer unatoč povećanju broja požara na priobalju, svi su lokalizirani u vrlo kratkom razdoblju. Povećanje broja opožarene površine posljedica je velikih požara na Svilaju i Velebitu i Dinari, a koji su došli iz Bosne i Hercegovine. A to vam je svake godine tako, samo nekad su drugačija područja. Naprimjer, prošle godine imali smo takvih požara na području Vrgorca koji bi nam došli na području Imotskoga. Sad imamo ovamo Kamešnica i Dinara, ali to je svake godine otprilike tako. Evo, ova godina je specifična možda i po meteo uvjetima, tako da imamo velika grmljavinska nevremena što se tiče Dinare i Kamešnice i evo, zadnjih 10 dana svaki dan imamo i mi požare, a imaju i u susjednoj državi požare. Tako da priđu i naši njima i njihovi nama. Svi požari na ovim teško dostupnim područjima uspješno su ugašeni, a njihovo je širenje spriječeno. Međutim, u ovakvim situacijama upravo je pravovremena upotreba kanadera nužna. Suradnja je više nego dobra. Znači, nekad neko sa strane ko gleda ovako kao laik, onda kaže požar 10 hektara, dignuta 2 kanadera. Međutim, da nisu dignuta ta 2 kanadera, taj požar bi gorio danima, onda bi radila 4 kanadera 10 dana možda. To su velike površine, nepristupačni tereni. Evo, zadnji ovaj požar što je bio na Svilaji iznad Pribuda, imate 2 sata pješačenja do toga požara. Znači, nema šanse da dođe tehnika, da dođu vozila, nego ljudi na prtnjače i gore. Oni taj požar bez aviona ne mogu pogasiti. Znači, avioni naprave veći dio posla i oni su tu samo da saniraju požarište, da izvrše neko dogašivanje i da oddežuraju neko vrijeme ako se slučajno šta dogodi. Gotovo pola ovogodišnjih intervencija spada pod tehničke intervencije, što dokazuje da vatrogasci odrađuju i brojne druge aktivnosti osim gašenja požara. Ujedno su i građani postali odgovorniji što se tiče loženja vatre na otvorenom prostoru, za što je kazna od 2 do 15.000 kuna, a 150.000 kuna za namjerno izazivanje požara. I neprijavljivanje požara se sankcionira kaznom od 15.000 kuna. Zadnjih nekoliko godina sve bolja i bolja. Znači, mi to vidimo po prijavljivanjima spaljivanja. Znači, zakonska je obveza svakoga ko radi nekakvo, ko vrši nekakvo spaljivanje, da se javi nadležnoj vatrogasnoj postrojbi. To prije 10 godina to bi vam se mirilo do 10 takvih prijava godišnje, a sad ih imamo i 50, 100, kako na kojim područjima. Znači, ljudi dolaze k sebi, svijest stvarno svake godine se sve više i više diže i nemamo u pravilu problema. Kazne su već godinama iste, znači zakon o zaštiti od požara, gdje imamo te nekakve sankcije, nekakve kaznene odredbe, nije se mijenjao, ali više se provodi. Znači, zakon vam ne služi ničemu, kazne ne služe ničemu ako se ne provode. Sada u suradnji sa policijom imamo svake godine određeni broj počinitelja koji se uhvate i koji se procesuiraju i sigurno je i to doprinijelo tome. Od početka ove godine u cijeloj Hrvatskoj zabilježeno je 4693 požara otvorenog prostora, pri čemu je izgorjela površina od oko 39.000 hektara. Statistički gledano, broj se požara u odnosu na prošlu godinu smanjio za 16%, ali je izgorjela površina povećana za čak 22%.
Osobe s invaliditetom već su bezbroj puta dokazale kako ih njihov invaliditet ne sprječava da budu produktivni članovi društva. Oni zapravo svoju invalidnost često okreću u svoj korist jer im je ona motivator da daju još više od sebe. Međutim, društvo ih često svojim pogrešnim percepcijama sprječava da budu i više, prvenstveno čineći im određene prostore nedostupnima. Zato je postavljanje lifta za osobe s invaliditetom unutar športskog centra Gripe za neka možda nevažna stvar, ali za ove hrabre i nesebične ljude znači puno. Radi se o projektu kojim je osnovni cilj društvena integracija mladih s invaliditetom kroz bavljenje sportom i dostupnost sportskim aktivnostima, a čija je ukupna vrijednost gotovo 1,5 milijuna kuna. Bavim se stolnim tenisom već 15 godina i ovo je sad veliki pomak što smo ovaj lift dobili. Znači sve je pristupačno, bez prepreka i zahvalan sam, tako je. Pa ovu dvoranu sam dolazio kad su neki koncerti, ovo ono, neki sportovi. Trebalo je onda dvojica da me nose i tako. Sad će biti ok. Kakva je situacija sa drugim dijelovima grada Splita? Gdje bi još voljeli da vam se napravi lakši pristup? Pa što se tiče grada, onako sve je ok, osim što mi treba za streljanu, na primjer, u Stobreću, to bi volio da mi se napravi tamo neka rampa ili nešto. Jer član sam u streljani od 2009. godine i onda mi je to isto problem veliki. Opet mi treba dva čovjeka za uzaskale i naravno ja isto pomažem rukama, tako da to mi još fali. Grad Split ipak osluškuje potrebe svojih sugrađana, pa su se i određene gradske ustanove, ali i javni prostori u proteklih nekoliko godina prilagodili potrebama osoba s invaliditetom. Peristil je dobio lifta, to su i prokurative. Uskoro će se novo dizalo ugraditi i u splitsko kazalište. Pa primijetim, na primjer, na semaforima dosta je napravljeno ovih pješačkih prijelaza koji su sad prilagođeni. Prije je bilo, ono, dođete pa korniža, ja mogu sići, spustim se na zadnje kotače, ali kad se treba popet na drugu stranu, ne možeš se popet. Opet moraš nekog, ono, čeka. Sad je to ok. U Banovinu slabo ulazi, nije mi baš potrebno, ali ovo gdje idem je ok. Mislim, u općinu mogu ući, u policiju i tako, to što treba, pošta, to sve, banka, sve je ok. Onaj. Sad ove druge ustanove, nekad i dođe negdje gdje ne mogu ući, pa se spusti neko od djelatnika, tako da na taki način riješimo. Sportski objekti i lakši pristup njima na prvom su mjestu, jer osobe s invaliditetom u Splitu rado sudjeluju u brojnim sportovima, a u njima pokazuju i odlične rezultate. Evo, doslovce sanjao zaista. Taj trenutak kad sam ušao u dvoranu, mene to toliko fasciniralo, toliko me šokiralo da sam ja zastao sa ovim prijateljima, rekao samo Bože, pa je li moguće da mi tu ne možemo imati jedan obični lift? Prošlo je puno vremena, puno je toga bilo priče, znate kako to kod nas ide, da ne kažem jako, jako teško. I sad ako nemate volju, nemate želju, da ne kažem htjenje, onda vam to se pada u vodu. Zaista smo se potrudili maestralno i krucijalno. Do toga ne bi možda došlo da nije bilo ovog projekta, ja priznajem. Ovaj EU projekt je jedan prvi takvi projekt u našem savezu. Među dvije organizacije smo u gradu koje smo to uspjeli progurat. I zahvaljujući tamo, evo imamo, pardon, prilagodbu i ovog objekta i atletske staze u Parku Mladeži i naravno bazena po ljudu. Stvarno je zadovoljstvo ogromno, evo što vam kažem. I bazeni bi već iduće godine kroz europske fondove mogli dobiti lift, pa bi se s time jedna lijepa priča mogla zaokružiti. U posljednjih 10 godina priča sa sportskim objektima i njihovim prilagodbom drastično se promijenila, priznaje Bakić, a upravo to je omogućilo da njihovi sportaši pokažu odlične rezultate. Nažalost, ovaj COVID i ova nesretna pandemija nas je malo odvukla od Tokija, koji je otkazan za iduću godinu. Nadamo se da će biti iduće godine, nadamo se. Mi smo ove godine već imali 4 evidentna kandidata, Anđelu Mužinić, Dina Sinovčića, Ivana Mikulića, Luciju Brešković i dva poticajna, Antu Rađu i Jelenu Brešković isto džudu. I moram vam kada, to je najveći broj do sad sportaša s invaliditetom koji je nastupio, koji bi nastupio na paraolimpijskim igrama, vjerujem sljedeće godine. Do sad su nas ti sportaši naučili da osvajaju medalje i na europskim, na svjetskim prvenstvima, Anđela čak i na paralimpijskim igrama. Ja sam uvjeren
ne volim pričati o tim sportskim stvarenjima. Uvjeren sam da će ti sportaši na jedan način zahvaliti se gradu baš upravo s tim svojim medaljama sa paralimpijskih igara u Tokiju. Športski savez invalida grada Splita broji 250 sportaša koji nastupaju na paraolimpijskim igrama, svjetskim i europskim prvenstvima, međunarodnim natjecanjima kao i nacionalnim prvenstvima. Toliko su do sada medalja donijeli u grad pod Marijanom da će olimpijske igre biti samo nastavak tog odličnog niza. Gospodine, 23. kolovoza od 2008. godine obilježava se Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima koji su u prošlosti vladali na našim prostorima tijekom 20. stoljeća. Tim povodom položeni su vijenci i zapaljene svijeće na novom i starom Solinskom groblju. Grad Solin svake godine otkad je ovaj praznik, ovaj datum ustanovljen od 2008. godine, odnosno od kada ga je proglasio Hrvatski sabor 2011. godine kao spomendan na sve žrtve totalitarnih režima, odajemo počast svim nevinim žrtvama, stradalima ne samo u Solinu, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi tijekom 20. stoljeća, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća i na novo groblje, kraj centralnog križa i ovdje na staro groblje, jer nažalost mnogo je i Solinjana stradalo, nevinih Solinjana, od svih totalitarnih režima i od fašizma, nacizma, a posebno od komunizma nakon Drugog svjetskog rata. Na svima nama je obveza, ne samo jedan put godišnje, nego i mnogo češće, da se sjetimo radi pijeteta tih nevinih žrtava i radi satisfakcije njihovih obitelji, njihovih potomaka. Na današnji dan, znači, došli smo položiti vijence žrtvama totalitarizma, znači komunizma i fašizma. I želio bih istaknuti, evo, gospodin Matijević je prvi rekao, ja to nisam znao te podatke. Znači, u samom Solinu je, nakon poraća i u ratu, od strane partizana ubijeno više naših mještana Solinjana nego od Talijana. Dakle, to je paradoksalno. A i nakon rata su pojedini ljudi bili egzekutori, ubijali su Solinjane koji su bili malo pametniji, intelektualci, pa su išli u Zagreb, pa su ih onda došli u Zagreb, pa su ih ubijali, tako dalje. Dakle, nije to baš tako kao što mi se mislimo. Znači, nije Hrvatska 91. godine skočila tek tako, evo, napala nam na pamet, pa ćemo se mi ići boriti. Znači, bilo je od 45. do 91. bilo je, znalo se ko je bio protiv Hrvatske i ko je radio na štetu Hrvata. Važnost obilježavanja ovog spomendana je između ostalog i u prenošenju povijesnih činjenica generacijama koje dolaze kako bi učili iz prošlosti. Ali ono što je još važnije i što bi bilo itekako važno da tu istinu o stradanju nevinih ljudi za vrijeme tih totalitarnih režima prenosimo na mlađe, prenosimo na djecu, na mlade, samo iz jednog razloga kako bi iz povijesti naučili i kako se to više nikad ne bi ponovilo. Evo, zato će grad Solin svake godine ovaj dan obilježavati, bez obzira koliko nas došlo, ali vrlo važno je, rekao sam, odati počast, pijetet, sjetiti se tih žrtava i stalno naglašavati da se ta zla više nikad ne bi ponavljala. Takvih solinskih žrtava bilo je mnogo, a za neke se ni ne zna gdje je njihovo počivalište. Nešto će starije kolege znati, evo čuli smo podatak da je više od 20 nevinih žrtava koji su stradali samo pokopano ovdje na ovom groblju, a ne moramo ići toliko daleko, rekao sam to i gore u govoru, mnogo je i hrvatskih branitelja i stradalnika u Domovinskom ratu koji su isto tako žrtve jedne vrste totalitarnog režima. U svakom slučaju svaka žrtva je itekako važna i itekako vrijedna, makar bila i jedina, i trebamo ih se sjećati i trebamo raditi sve kako se to zlo više nikad ne bi ponavljalo, a to jedino možemo ako se istinski suočimo sa prošlošću, ako iz prošlosti naučimo da ne friziramo nikakve podatke, nego da budemo realni, utemeljeni na povijesnim činjenicama, samo tako ćemo imati zalog za jednu bolju i pravedniju budućnost. Unatoč dugoj i bolnoj povijesti na našim prostorima tijekom koje je bilo nebrojeno žrtava, obilježavanje ovog dana prošlo je uz nekolicinu ljudi koji su odali počast onima koji su svoje živote dali za bolje sutra. Vjerojatno postoji još određen strah, ja ne znam zašto, ali postoji određen strah. Evo, gospodin je sam priznao, razgovara je sino s ljudima, danas nisu došli, valjda ima strah. Znači, ti ljudi kojima su obitelj, rodbina ubiveni, oni su danas bojali doći ovdje na obilježavanje ovog dana. Ne znam zašto, ali je činjenica. Poanta, odnosno poruka. Poruka je da svi mi mladi, znači, gotovo naš naraštaj dragovoljci, nemamo se čega bojati, znači, izborili smo Hrvatsku, a sad samo trebamo sačuvati to što smo izborili. Znači, ovoga ne bi bilo da nije bilo nas.
Dana 23. rujna 2008. potpisana je izjava potpore od 409 članova Europskog parlamenta za uspostavu ovog dana sjećanja. Nova školska godina počinje 7. rujna, a kako će točno izgledati nastava, hoće li učenici svih hrvatskih osnovnih i srednjih škola prvi sat dočekati u svojim klupama ili će se negdje kombinirati klasična i online nastava, biti će poznato tek 31. kolovoza, samo tjedan dana prije početka nastave. Ono što se trenutno razmatra je da maske neće nositi učenici nižih razreda osnovne škole, ali studenti hoće. Što će biti s onima viših razreda i srednjim školcima, tek se odlučuje. Pa nije mi baš drago, mogu vam reći, ali ako je to treba, treba. Ako su tako odlučili i smatraju da je to, da će ih donekle držati sigurnima, onda moraju. Ali nije mi baš drago, ne mogu vam čak reći da sam zadovoljna. Pa ne smatram da je prekasno, jer se, ono, stvari se mijenjaju iz dana u dan, tako da. Pa mislim da je svaka mjera dobra, samo da se djeca vrate u školu i da oni imaju svoju normalnu socijalizaciju, normalan odnos sa svojim profesorima, nastavnicima i sa svojim društvom na koncu konca. A maska, ako treba, treba, ako ne treba, neće biti, tako trebamo još malo pričekati pa ćemo vidjeti šta će od toga biti. Ja sam baš jutros pročitala, ministar je rekao da su oni malo pričekali sa školama u Europskoj uniji koji su krenuli malo ranije, da vide njihova iskustva, da mogu vidjeti šta je pozitivno, šta negativno i da sukladno tome će donijeti neku odluku za našu situaciju. Ipak mislim da je u svakoj državi situacija dosta specifična, a u tjedan dana što se tiče djece, organizacije može. Međutim, šta će biti u nekom periodu od 10, 15, 20 dana, o tome tek treba malo pričekati pa ćemo vidjeti. U hodu će se rješavati problemi koje radna skupina nije predvidjela, a u planu im je izraditi hodogram za sve vrste škola i sve vrste mogućih problema. Pitanje je samo imaju li dovoljno vremena, jer danas i sami priznaju da sve odgovore nemaju. Pa gledajte, zasigurno na sveučilištu pretpostavljamo da je riječ o osobama koje su punoljetne i komunikaciji sa studentima. Ako mi odlazimo u trgovinu, nosimo maske, ne vidim razlog ako takva bude epidemiološka situacija da tako nešto ne bi bilo moguće na sveučilištu. To je zasigurno jedna i ustanova i komunikacija i dinamika unutar ustanove potpuno drugačija nego što je to recimo od predškolskog odgoja, ustanova ranog školskog, odnosno osnovne škole, srednje škole, svaka ta razina ima određene posebnosti. Jel? Ne vidim razloga zašto ako smo i sada za vrijeme ljetnog semestra i ispitnog roka koristili dezinfekcijska sredstva, stalno smo upozoravali na držanje određene udaljenosti, korištenje maski u određenim situacijama kada je u laboratorijima ili u individualnom radu vrlo blizak kontakt. Moramo sačuvati sveučilište koje, ponavljam, je jedan najveći živući organizam na našem ovdje području. Iz ureda pravobraniteljice za djecu podržavaju povratak u škole jer su i mjesta socijalizacije. A s obzirom da su djeca naučila da nema nikakve informacije dok je bio štrajk, čekali su 10 sati na večer, nekad i kasnije, da bi znali je li treba ili ne treba ići u školu. Tako da se oni bolje snalaze nego mi. Do početka nastave radna skupina napravit će i model kombinirane nastave, barem za one učenike koji budu u samoizolaciji. Andrijana Prstkalo-Maček iz Karneta rekla je da će raditi na tome da ne bude tehničkih problema. Rade na tome da spremno dočekaju jesen i pripremaju sve opcije. Ministar Radovan Fuchs rekao je da su detektirali sve specifičnosti u školama te da će mjere ovisiti o mogućnosti pojedinih škola.